Krenut ćemo sa vetom, znači prva tema biti će v chain, a onda nastavljamo još neke druge kripto novosti, tako da ostanite do kraja ovog videa, ovo je treći video danas već, dva su bila u rubrici za članove, tako da učlanite svoj kanal, odključajte sav sadržaj, a mi krećemo sada sa VeChainom, u kojoj se sad VeChain poziciji nalazi, znam da mnogi ovdje na kanalu prate VeChain, znam da ste mnogi od vas u ovom projektu i evo unutar sat vremena ima da se proširila jedna super vijest za ovaj projekt i onda ćemo malo baciti oko da vidimo čisto e, gdje se VeChain nalazi u ovom trenutku, kakva je pozicija, kakva je to velika vijest, što, što se to točno dogodilo, uglavnom e, VeChain trenutno 0.02489%, e, cijena, market cap 1 milijarda i 800 milijuna dolara, ovo je u ovom sadašnjem trenutku cijena 0.025, kao što vidite ovo je pregledna mjesec dana, otprilike pola mjeseca je to išlo gore i onda opet od ove tu cijene preko 0.32 je bilo. Pad opet a, prema dolje i sada sad se baš događa u ovom ovdje trenutku a, ta nova velika vijest koja je objavljena iz VeChaina i sad mnogi postavljaju pitanje da li VeChain ima snage sada opet da nastavi, da nastavi gore ili će se ovo strozavanje nastaviti još neko vrijeme. Puno toga ovisi i o, o situaciji na tržištu o Bitcoinu i mnogim drugim stvarima, nije to samo do v chaina i eto što oni rade pa će zbog toga sad cijena rasti ili padati. Međutim, ova vijest koju su oni podijelili je svakako velika vijest, uh, imaju novoga velikog, velikog klijenta, znači Boston Consulting Group, drugi u Americi, drugi po veličini, znači management, konzultantska kompanija, 25 tisuća zaposlenika imaju 11 milijardi dolara obrtaja, strašne, strašne brojke, u 100 zemalja imaju urede i odabrali su od svih kripto projekata u svijetu za svoje partnere blockchain projekata, odabrali su VeChain fondaciju, znači VeChain su odabrali, vet je taj. Tako da je ovo sigurno Velika vijest ne zva, vam vjerojatno ne znači ništa ako imate 100, 200, 300 dolara u vetu e, i sada ajme majko dalje ovo vijest koja će, koja će poslužiti da ja sad idem puta 3 do sutra. Naravno da neće, međutim ovo je super vijest, ovo je dobra vijest za stabilnost, za kvalitetu, za dugorošnu održivost. Uh, Vi fondacije, ovakve stvari su potrebne, vidjeli ste prošle godine što se sve događalo uh, sa, sa, poligonom, koliko znači velika partnerstva, pogotovo u Beru koliko znači velika partnerstva, a Kamoli neće, uh, neće u Bulu značiti puno poslije, ko zna kakva partnerstva imaju još kasnije uh, u najavi. Međutim, idemo mi dalje, jedna jako zanimljiva konstatacija, kaže, čekaj malo, gdje smo mi pogriješili? Gdje smo pogriješili u ovih više od deset godina kad nam se dogodilo sada ova situacija sa Silver Gateom i prosječan uh, čovjek pr u kriptovalutama koji ima uh, Bitcoin krene prodavati Bitcoin u panici da će sad sve potonuti zbog toga što se dogodilo u Silver Gateu. Onda smo imali situaciju sa FTX-om, ovdje imamo banka, tamo je bila mjenjašnica, pad FTX-a pa ljudi prodaju svoj Bitcoin. Kaže. Što bi sa Toši rekao na sve ovo? Pa zar Bitcoin nije zamišljen da, da Bitcoin baš bude suprotnost bankama, suprotnost svemu tome i da Bitcoin treba kupovati bez obzira što se događalo na tržištu. I opet se vraćamo na ono, pa ćemo dalje na iduću temu, opet se vraćamo na ono kad bi svaki korisnik kriptovaluta koji je sad u kriptovalutama sljedeća četiri tjedna kupio samo 20 dolara bitcoina tjedno, kupili bi sav bitcoin na tržištu, mi bi sami lansirali bitcoin u nebo, a onda bi bitcoin bio ta lokomotiva koja bi povukla i altove i cijelo tržište. I sve dok kripto zajednica ignorira tu činjenicu, sve dok vjerojatno i mnogi od vas koji gledate evo ovaj video, kupujete sve živo, a ne pada vam na pamet kupovat bitcoin, bitcoin će biti tu gdje je i niko drugi neće biti kriv osim nas samih. I to vam je jedno kroz jedan možete misliti što god hoćete, mo, jer matematika je jedina koja je u pravu, matematika je nepogrešiva, a matematika kristalno jasno kaže i to moram ponoviti. Četiri tjedna. Svi mi koji smo u kriptu 20 dolara tjedno i gotovo. Je game over, prešli smo igricu, igricu, priča završena, i mi to odbijamo prihvatiti kao činjenicu i odbijamo i kupujemo razno razne altove, radimo kripto istrage, kupujemo razno razne projekte i mnogi od nas, mnogi od vas. Ovaj tjedan su recimo kupili za 200 dolara kriptovaluta, od toga nisu jedan jedini dolar potrošili u Bitcoin. I trebamo se vratiti natrag, trebamo se pogledati u ogledalo i reći da smo mi jedini isključivi krivci zašto Bitcoin ne ide gore jako, zato jer ga mi sami odbijamo kupovati. I to je to. To su činjenice nepobitne matematika, rekli smo jedan kroz jedan. Idemo mi dalje na sljedeću temu. Mark Jusko. Mark Jusko je kripto veteran koji je u kripto space, u kripto svijetu od samih početaka. On kaže veliki bull run nam je iza ugla. Iza ugla je, osjetim ga, tu je i samo je pitanje kad će se dogoditi. Mene zanima ako Bitcoin padne sad recimo na 19.000, ja svi sad pričaju koliko će rast. Međutim, jedna jako zanimljiva stvar, što ako padne sad na 19.000, što bi vi kupovali? Da li bi vi kupovali da Bitcoin padne na 19.000 e, određenu količinu Bitcoina po toj cijeni ili bi se radije prebacili na kupovanje altova koji bi naravno još više pali? Ako Bitcoin padne na 19, altovi bi vjerojatno pali još dolje možda 10-15%. Da li bi vi kupovali altove koje altove bi kupovali, napišite mi dolju u komentar, baš me zanima što želite kupovati, što mislite da bi bila dobar, dobra, dobra dobar buy opportunity, neka dobra prilika, dobra udavača na dobroj cijeni. Što bi vi kupili kad bi palo ovo još sve dolje. Ima jedna jako zanimljiva stvar, ovo su nazvali, nećete vjerati, vi znate za bull market, znate za bear market, međutim ja s vama želim podijeliti jednu novu stvar, ja ovo vidim prvi puta. Ja vidim prvi puta, ljudi moji, imamo i kangaroo market. Znači, bull market je bull run kad ide gore, kad ide ovako. Onda imamo bear market, bear market je ovo. Međutim, evo smislili su i izraz za kangaroo, to je kad cijena ide ovako, kad pleše gore, dolje. Ovo je zlatni gral za tradere, ovo je za sve one koji hvataju Uh, uh, kad ga longaju, šortaju kupi, kupi dolje, prodaj gore i obrnuto. Međutim, mnogo puta se pokazalo da su mnogi radili onu matematiku uh, buy high, sell low. <laughs> buy high, sell low, pa su jadni ljudi ostali uh, bez svega. Sve više se spominje Jack Dorsia. Ovdje na kanalu svaka dva dana imam nešto vezano za Jack Dorsey, opet velika vijest i svaka mu čast na ovome potezu. Jack Dorsey je najavio da će njegova kompanija Block iskoristiti sve svoje rezerve u Bitcoinu koje imaju da će to omogućiti da će dat svoj Bitcoin, ne dat pokloniti i tako dalje, nego da će ga staviti u sustav za održavanje likvidnosti za sve transakcije na Bitcoin Lightning mreži. Ovo je veliki potez, ovo je veliki potez od njih. A Benjamin Coven je postavio anketu, do sada se izjasnilo 11.000 ljudi. A on ih je pitao, što vi mislite što će se događati ovu subotu popodne, znači nedjelja za ovaj vikend, da li Bitcoin ide gore ili Bitcoin ide dolje. Čak 63% ljudi 63% od ovih 11.000 tisuća vjeruje, čvrsto vjeruje da će Bitcoin ići prema dolje, da će još uvijek padat. Što vi mislite o kojem pravcu će Bitcoin ići? Napišite u komentarima, a mene zanima i što mislite o stablecoinima, jer imamo ovu situaciju, USDT je konstantno pod, pod nekim napadima, postavlja se uvijek pitanje da li muljaju, da li su muljali, sad opet su krenuli na njih kad su otvarali taj neki bankovni račun, da su lažirali neki dokumenti, tamo bili lažirani uglavnom konstantno se udara na njih na BUSD naravno traje već jači udar neko vrijeme i opet tu isplivava rješenje kao jedino rješenje koje bi se trebalo koristiti koji je ajmo reći stabilan USDC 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 kao Coinbase je tu kao podrška, tu je Circle, to su američke kompanije, to su kompanije koje su regulirane od regulatora u Americi, sigurnost neka i, i, i tako dalje. A kao ovamo Binance će kleknuti, USDT će kleknuti jer nemaju jedan kroz jedan pokriće za sve to, printaju konstantno i tako dalje. Onda se pojavila ta informacija o 500 milijuna dolara koje su poslani direktno na Binance, pa sada ovo, pa sada ono uglavnom jako puno fada. Mene zanima imate li vi išta u stablecoinima ili ste all in u, u kriptu. Napišite mi u komentar i nemojte zaboraviti da se vidimo u idućem videu. Veliki pozdrav!